Potpis za ponovno uvrštenje odluke o poskupljenju vode na dnevnom redu općinskog vijeća. Potpis protiv najskuplje cijene vode u državi. Ljubušake nije trebalo nagovarati da se odazovu na peticiju. Imate protest napraviti, ja ću vam pomoći. Hvala. Slobodno. Ićemo na to. Samo recite kad, ja ću pobuniti. Svaka čast. Mislite da je voda preskup? Da šta je, nema je skuplje u cijeloj BiH nego u Ljubuško. Mislim da općina Ljubuški je najmanje mora poseza za prvenstveno za poskupljenje vode. Jer živimo u izobilju vode, prirodnih izvora, vodovodna mreža je organizirana, ali tu ima puno drugih propusta zbog čega se ovo radi. Jesam li potpisali peticiju? Jesam, zato što je nam najskuplja voda na ovim prostorima. Znači, to je nemoguće izdržati, znači samo poskupljuju. Već ovog mjeseca građani očekuju veće račune za vodu. Očekuju i da će vlast ispraviti pogrešku. Pa evo, prvi dan već smo krenuli prije sat vremena, odaziv je super. Preko 100 glasova potpisa smo već skupili, tako da očekujemo uspjeh od ove akcije. Prikupljenih 5% potpisa glasačke populacije potrebno je za novu raspravu u odluci u općinskom vijeću. Peticija traje do petka.